Rukometni klub Zamet za novu je sezonu odlučio pojačati svoje redove dovođenjem Marina Kružića i Tina Lučina, igrača koji se nakon nekoliko sezona provedenih u drugim klubovima ove godine vraćaju u Zamet. Protekla će sezona za ovaj riječki klub ostati zapisana kao iznimno uspješna. Gdje je Zamet rezultatski postigao najbolji rezultat u proteklih 10 sezona, osvojivši 4. mjesto na prvenstvenoj tablici, gdje smo više nego zadovoljni kao uprava i stručni stožer s tim rezultatom, s obzirom da je baziran na domaćim igračima u lani jednoj interesantnoj sezoni. Nova sezona počinje 24. rujna u ligi kudikamo teže od one lanjske, a prethodit će i europske obaveze. Danas će biti održan ždrijeb i danas ćemo znati suparnika, a prvo kolo Europe igra se 4. rujna. Pripreme će početi ove sezone nešto kasnije nego proteklih, odnosno do 2. kolovoza krećemo sa pripremama. Kružić u Zamet donosi bogato iskustvo stečeno u Nekseu, za koje je igrao 2 sezone, dok je Lučin aktualni osvajač i najkorisniji igrač državnog prvenstva. Veselim se povratku u Zamet, vjerujem da se tu radi jedna dobra priča sa mladim igračima i nas par starijih koji ćemo pomoći da to sve funkcionira kako treba. Pa evo, odličan osjećaj je to biti najbolji igrač završnice. Sada me očekuje pripreme za nadolazeće europsko prvenstvo koje se odigrava u Hrvatskoj ove godine, kadetsko, i veselim se novoj sezoni u Zametu. Tin Lučin je potpisao ugovor za 2 sezone, dok se Marin Kružić obvezao na 1 sezonu s mogućnošću produljenja.